zahvaljujem gospodinu Vanđeliću, zahvaljujem što je prihvatio naš poziv da se nađemo i da konkretno prođemo kroz sve izazove i zapravo kako možemo naprijediti suradnje između grada Zagreba i fonda. Ja sam već najavio više puta da nakon ovih izbora dolazi jedno novo vrijeme, nova era i da će grad Zagreb biti doista dobar partner svim institucijama koje su uključene u obnovu. Osim toga, u fondu, kao što znate, za obnovu mi smo jedan od osnivača, imamo isto tako svoje predstavnike u upravnom vijeću, imamo zapravo nove predstavnike u upravnom vijeću fonda za obnovu i razgovarali smo o svim onim izazovima gdje grad Zagreb može pomoći. Prije svega, kao što je već rečeno, ja sam to najavio odmah nakon zapravo ovdje, čak i na primopredaji, da ćemo ubrzati sve one preglede koje nisu napravljeni još uvijek. Znači, imali smo nekakvih oko 600 objekata koji nisu pregledani nakon prvog potresa i oko 250 koji nisu pregledani nakon drugog potresa i to je, kao što je već rečeno, će biti riješeno u samo nekoliko tjedana. Znači, tu smo već krenuli, taj se broj sad drastično smanjuje i to ćemo odraditi do kraja. Što se tiče nekih drugih izazova, imamo izazov vezan za građevinski otpad, koji nastaje jednostavno puno većem opsegu zbog obnove i zbog rušenja objekata i zbog obnove. I tu nalazimo rješenje zajedno sa Ministarstvom graditeljstva i Ministarstvom zaštite okoliša i uvjeren se da ćemo u nekakvih 10 dana imati zapravo rješenje za privremeno rješenje za ne samo odlaganje nego reciklažu, zapravo recikliranje građevinskog otpada. Ono što je isto tako izazov o kojem smo govorili jesu upravo ovi mobilni timovi, znači na koji način još povećati broj zahtjeva koji dolaze zapravo u ministarstvo pa onda kasnije kao odluke u fond iz grada Zagreba. Tih zahtjeva je sada nekakvih 26%, znači to je potpuno nedovoljno i u tom smislu ćemo doista poslušati preporuku, ali u osnovu to je bilo i naše predizborno obećanje da idemo sa mobilnim timovima i pomognemo ljudima u ispunjavanju tih zahtjeva. Dodatni izazovi su isto tako privremeni smještaj stvari za ljude kojima kreće obnova. To je nešto čime se moramo hitno uhvatiti u koštac i naći zapravo nekako rješenje što se tiče skladišta zapravo za privremeni smještaj stvari za one objekte gdje kreće obnova. Isto tako imamo još nekih drugih izazova o kojima smo govorili, međutim vrlo sadržajan konstruktivan sastanak i kažem, mi ćemo odmah se baciti na sve ono što smo čuli da operacionaliziramo. Volio bih da ima više zahtjeva, volio bih da ima više odluka, volio bih da krene ta obnova, međutim što se tiče grada Zagreba i kad smo pričali o onom predfinanciranju projektne dokumentacije, mi ćemo doista napraviti sve što je u našoj moći i isto tako sljedeći tjedan imamo i koordinaciju i između Ministarstva graditeljstva i Fonda za obnovu i grada Zagreba i Središnjeg državnog ureda da vidimo isto tako na koji način možemo unaprijediti koordinaciju, komunikaciju i da stvari konačno krenu u tempo koje bi trebalo. Evo, toliko što se meni tiče, što se tiče uvodnog obraćanja. Možete li nam reći, očekujete li na tom sastanku koordinacije da znači ove stvari koje ste se vi dogovorili s gospodinom Vanđelićem, znači imamo fond i grad Zagreb, da idete prema ministarstvu i vladi i da oni to isto u konačnici prihvate, jer realno u sve vaše najbolje ideje bez podrške države malo se može napraviti? Ne, ja očekujem podršku države i kažem, već neke stvari smo i direktno grad Zagreb sa državom rješavali, posebice kad govorimo o ovom skladištenju i recikliranju građevinskog otpada, kažem, vrlo konstruktivan sastanak prošli tjedan i mislim da ćemo u rekordnom roku od 2 tjedna riješiti lokaciju, što mislim da se do sada još nije dogodilo. Tako da u tom smislu očekujem da sljedeći tjedan u srijedu imamo doista dobar sastanak, da vidimo gdje stvari ne funkcioniraju u koordinaciji, komunikaciji, ako treba i u regulatornom okviru, kako organizacijski možemo se bolje posložiti. A grad Zagreb po meni ima dovoljno ljudskih kapaciteta da tu pa i pomogne ako treba ili fondu ili čak možda i ministarstvu pa da se privremeno možda i rasporede ljudi i u tom smislu mi ćemo doista napraviti sve što možemo kao grad Zagreb da se obnova ubrza. Ali činjenica je, kao što ste rekli, da glavne poluge moći i financijske i sve druge i što se tiče regulacije i što se tiče odluka koje se donose su na strani države. Ali ja stvarno vjerujem da idemo u jednu novu eru suradnje i da će se stvari ubrzati. Planirate li možda ići u neke hitne intervencije ili kadrovske ili neke druge vezane za gradsko stambeno s obzirom na ovu aferu koja je izbila, što sve isplivava i sad isto vidimo u stvari koliko je i to jedna karika bitna, pogotovo kada govorimo o stambenim zgradama? Pa ja ću ponoviti, mi smo hitno djelovali vezano za novu upravu i novi nadzorni odbor Zagrebačkog holdinga i zbog financijskih situacija, ali isto tako da se konačno počne uvoditi reda u Zagrebačkom holdingu. GSKG je jedna od tvrtka kćeri Zagrebačkog holdinga
Mogu tu reći da na neki način ono što sam jučer rekao, ako se utvrdi da je riječ o obnovi, to je dno dna. I mogu reći još nešto. Znači, ne želim prejudicirati ničiju krivnju, međutim, ukoliko se utvrdi da je netko zlorabio svoj javni položaj, da bi sebi pribavio nepripadajuću materijalnu korist, i to upravo na obnovi nakon potresa, za mene je to jednako kao ratno profiterstvo. Ja ne znam ništa gore od toga, ne mogu zamisliti. I u tom smislu potpuno podržavamo sve istražne radnje iz svih istražnih tijela, da se stvari raščiste, da se svi sumnjivi poslovi raščiste, i kao što je rekao gospodin Vanđelić, neka to bude upozorenje svima koji misle izvlačiti novac nezakonito na procesu obnove nakon potresa u Zagrebu ili izvan Zagreba u drugim županijama. Neka to bude upozorenje. Što se tiče GSKG-a i kadroviranja, ja sam gradonačelnik, znači to je stvar uprave zapravo Zagrebačkog holdinga, isto tako i upravljačkih, znači, rukovodioca zapravo u gradskim poduzećima, ali vjerujem da će to isto tako dobiti svoje epilogije u tom smislu. To je to? Jeste čuli možda sa šefom GSKG-a? Ne, indirektno da. Znači, komuniciram sa upravom holdinga, oni komuniciraju sa direktorom GSKG-a, tako da to nije moj posao. Znači, moj posao je direktno komunicirati sa upravom koju sam postavio, i u tom smislu, kažem, podržavamo sve napore istražnih tijela da se to konačno raščisti do kraja. Bojim se da će toga biti još, da je ovo samo početak. I evo, ne znam šta drugo reći. Znači, konačno želimo da se počne voditi reda u sva gradska poduzeća, u svakom smislu. Jasan je zadatak koji je pred upravom da isto tako napravi podloge za restrukturiranje, za refinanciranje, isto tako da na neki način se jednostavno da ta komunalna gradska poduzeća počinju pružiti kvalitetne usluge građanima, a nažalost GSKG nije samo ovo problem, nije baš te usluge pružao kvalitetno do sada. Ja sam i sam kao gradski zastupnik često kritizirao rad GSKG-a i vjerujem da se to može restrukturirati na način da to puno bude bolje i da bolje se pružaju komunalne usluge svim građanima. Molim vas, imate li više informacija u odnosu na jučer o izvlaštenjima zemljišta u Žičane? Dobili smo, znači, mislim, dali smo neke već informacije oko toga. Razmatramo pravna sredstva zapravo na koji način ćemo reagirati na ovu odluku ministarstva. Kažem, znači, s jedne strane trebamo štititi interes grada i jednostavno braniti imovinski, ajmo reći, interese grada. S druge strane, nisam sretan kako je cijeli taj projekt pripreman, to sam naslijedio. I u svakom slučaju mi se moramo baviti žičarom i dalje iz perspektive uporabne dozvole. Ona ne radi, ona stvara troškove i to je jedno od gorućih problema u gradu Zagrebu. Znači, imamo kredit, više od pola milijarde kuna, kamate dolaze, a imamo objekt koji uopće nije u funkciji. Samo naša polovih mobilnih timova, tehnički kako bi to trebalo izgledati, s kim će oni kontaktirati, hoće li to biti predstavnici suglasnika, kako zapravo građani, što mogu očekivati, kako ti mobilni timovi bi izgledali? Pa još nismo operacionalizirali ko će sve biti iz gradske uprave, da li će to biti možda i neki vanjski, onda stručnici koji bi uzeli. Međutim, ideja je da, mislim, imate ne samo, naravno, imate situacije i kompleksnih imovinsko-pravnih odnosa ili da nemate predstavnika suvlasnika određeno u nekim zgradama, nažalost, i tako dalje, različitih problema. Ali ono što su isto tako vrlo banalni problemi je da ljudi jednostavno ne znaju ispuniti zahtjev ili da im to nije jednostavno pristupačno na bilo koji fizički ili drugi digitalni način. Tako da već takva stvar, kad bi krenuli po gradskim četvrtima redom, će pomoći da se poveća broj zahtjeva. Međutim, ma naravno, mislim, ali kažem, jedna stvar je povećati broj zahtjeva, a druga stvar je povećati broj odluka. To nije ista stvar i u tom smislu mi možemo napraviti sve s naše strane da se poveća broj zahtjeva, međutim, kažem, morat će se ubrzati cijeli proces obnove ako i na ovoj organizacijskoj administrativnoj razini da bi to doista krenulo. Evo, danas smo imali vrlo konstruktivan i operativni sastanak sa gradom Zagrebom. Razmotrili smo sva uska grla koja postoje u obnovi Zagreba, dogovorili mjere koje treba poduzeti kako bi obnova se ubrzala i jako sam zadovoljan sa ovim sastankom. Ako ima pitanja, stojim vam na raspolaganju. To bi se vratio za jedan. Vi ste na zadnjoj vašoj presici rekli da
obnova zapravo ne može krenuti jer nisu doneseni još jedni podzakonski akti, pa su cijene rušenja niske, pa se ne mogu naći izvođači radova, pa ni građani nisu svi još prijavili štetu. Pa kako može grad Zagreb tu brzati, evo vidio sam na Facebooku Tomislava gradonačelnika Domaševića da će grad sve kapacitete dati da se to sve ubrza. Što grad može točno tu napraviti kad očito zapinje na državu? Grad može napraviti i grad već i radi, koliko sam danas razumio, i to se vidi, dakle, na stranici na kojoj mi pratimo procjene oštećenja zgrada. Vidi se da je u dogovoru sa Hrvatskim centrom za potresno inženjerstvo grad Zagreb ubrzao procjenu oštećenosti zgrada i u roku 10 dana sve zgrade koje su bile prijavljene za pregled i ocjenu konstrukcije biti će pregledane i unešene u bazu. S druge strane, grad Zagreb, sukladno današnjem sastanku, očekujem da oformi mobilne timove koji će građanima koji još uvijek nisu podnijeli zahtjeve, što zbog kompleksnosti, što zbog pravnih problema, pomogne da to isto naprave. Da sad ne nabrajam dalje, dakle, grad Zagreb može puno napraviti i danas sam razumio da će to zaista i učiniti i napravili smo jedan operativni plan kako će se to provoditi. Prošlo 15 mjeseci od potresa, mi još uvijek procjenjujemo štetu, rušenja su, barem u Zagrebu, tek evo, nedavno krenula. Dakle, kad će krenuti ta obnova? Vi ste potpuno u pravu, zaista obnova ne ide tempom koji bi zadovoljavao bilo koga. Podsjetimo se da je zakon o obnovi napravljen na način da građani podnose zahtjeve, ministarstvo obrađuje te zahtjeve i donosi odluke. Do sada je fond zaprimio sa jučerašnjim danom 20 odluka, od toga su 3 odluke za rušenje, kao što znate to 2 smo već proveli, 3. kuća se uklanja sljedeći tjedan i ostalo su isplate novčanih naknada koje su također napravljene. Ukupno 605 isplata novčanih naknada je napravljeno. Ovog trenutka fond nema zadataka koji se tiču konkretne obnove. Dakle, ovog trenutka je usko grlo u pisanju odluka, ali podsjećam, to usko grlo će se kasnije seliti, dakle, kada budu odluke napisane za tih 11.400 zahtjeva, usko grlo će vrlo vjerojatno biti fond koji se za to vrijeme treba i ekipirati, razviti digitalne alate koji će mu pomoći da to mogu promptno odrađivati i do 100 javnih nabava dnevno. Zanima me samo što zapravo najviše vam stvara problem kod obnove, jesu li to što usporava cijeli taj proces? Jesu li to imovinsko-pravni odnosi, jesu li to dokumentacija oni koji rade zapravo rade s tom dokumentacijom, što zapravo najviše stvara problem? Vaše pitanje je zapravo usmjereno prema ministarstvu. Fond dobiva odluke od ministarstva koje provodi. On više nema problema sa imovinsko-pravnim pitanjima jer ona se rješavaju u upravnom postupku koje obrađuje ministarstvo. Dakle, ovaj tren je zahtjevi građana, 11.400 zahtjeva građana u ministarstvu, a uklonili smo, kao što je kolega rekao, tek 3 kuće. Prema tome treba poraditi na tome da se broj odluka koji se donosi značajno poveća. Kad napravite elementarnu matematiku s 11.400 zahtjeva, da bi do kraja godine te zahtjeve obradili, svaki dan bi trebalo dolaziti 80 odluka. Dakle, 80 odluka dnevno. Ovog trena, zadnja 3 tjedna, mi dobivamo 1 do 2 odluke tjedno. Pitanje, što mislite, zbog čega je taj proces rušenja tipa brži u Banovini nego u Zagrebu? Je li to možda razlog što je u Zagrebu više oštećeno od zgrada, a ovdje u Banovini obiteljskih kuća? Ne, nije vam to razlog. Koja? Dakle, kuće koje se ruše u Zagrebu, ruše se po zakonu o obnovi. Kuće koje se uklanjaju na Banovini se uklanjaju po zakonu o civilnoj zaštiti temeljem odluka stožera. Dakle, to je jedna, tamo je proglašena katastrofa i tamo možete jednostavnom odlukom stožera uklanjati one zgrade koje ovlaštena osoba procijeni da su opasne. To uopće nije ista situacija. Naravno. Ispričavam se, dobar dan, poštovanje gospodine Mačelić, pitanje za vas, pošto je gradonačelnik Cvić jučer referirao oko toga, njega neću pitati, rekao što mislim. Koliko ovo jučerašnja akcija policije koja je navodno povezana sa nekim kombinacijama oko fonda i nekim dozvoljenim radnjama baca loše svjetlo i na cijelu ovu priču i koliko ostavlja zapravo neki loš dojam, koliko će vam možda stvarati probleme ili kompromitirati cijeli ovaj postupak? Koji je vaš komentar na to? Upravo suprotno, ja mislim da ta akcija će pripomoći raščišćavanju situacije oko obnove i onemogućiti u buduće da će se raditi
i akcije koje su potpuno neshvatljive i neprimjerene, pogotovo u ovakvim situacijama. Dakle, ja se zahvaljujem USKOK-u i gospodi iz Državnog odvjetništva koji pomažu preemptivno čistiti zapravo sve ove situacije. Hvala ravnatelju, gospodinu Manđoviću, sa mojim gradonačelnikom, gospodina Tomaševića, da mi se obrati. Pa evo.